Newsflash, snus nije cool i odvratan je. I jedno pakiranje snusa doslovno ima više nikotina od cijele šteke cigareta. Plus skup je i okus je jednostavno fuj. Za jedno ovo pakiranje možete kupiti 2 bureka i jogurt. Hoće se neko mijenjat? Smijete li po zakonu otići sa sat takvog profa kasni 15 minuta ili više? Ne, idemo dalje. Zagrebačka policija poslala je dopis srednjim školama da ako vide Ivana Pernara, neka ih nazovu jer Pernar razgovara s učenicima, čeka ih ispred škola i fotografira se s njima. Creepy. Onaj profesor koji je zlostavljao studente na Adu, sjećate se njega? E, njegov ugovor će biti raskinut, ali još ne znamo kada ni kako. Splitski SC objavio je popis studenata koji dobivaju 100 eura za privatan smještaj, a taj popis možete naći na Srednja.hr. U 2 srednje škole u Karlovcu i Opatiji pokrenut je novi smjer, tehničar posluživanja. I za razliku od konobara, oni uče puno više vještina i u školi će biti 4 godine, a ne 3. Na natječaju za stipendiju grada Petrinje boduje se darivanje krvi, tako da ako imate nizak tlak ili manje od 55 kila, sorry, nema bodova za vas. Mi smo Srednja.hr, vi ste gledali Newsflash.